Evo, izražavam veliko zadovoljstvo što vam mogu danas u Petrinji predstaviti dva nova vozila hitne medicinske pomoći koje smo dobili kao tim T1 u Petrinji. To do sada nismo imali. Moram reći da velikim naporima i nas kao Doma zdravlja i pročelništva i Županije Sisačko-moslavačke je Petrinja dobila napokon nakon dugo vremena hitnu medicinsku pomoć koja će biti 24 sata. U tu svrhu su i ova dva nova vozila koja će danas biti i predana gradu Petrinji. Mi smo do sada imali 24 sata hitnu pomoć, ali ne u obliku takove pomoći, nego kao povišeni zdravstveni standard, gdje nam je županija izišla u susret i pomogla sa svake godine 700-800 tisuća kuna i prošle godine grad Petrinja sa 500 tisuća kuna. Dakle, ovo je veliki napredak za stanovnike grada Petrinje, jer će dobiti kvalitetnu pomoć. Taj tim se zove službeno tim T1, on se sastoji od 5 liječnika, 5 medicinskih tehničara, odnosno sestara i 5 vozača. Radi se o vozilima hitne medicinske pomoći vrijednima 1 milijun kuna i mislim da je ovo vrhunska tehnologija po svim najnovijim standardima i normama što se tiče zdravstva i hitne medicinske pomoći. To je izravna pomoć Domu zdravlja Petrinja. Ova dva vozila koja predajemo danas su u programu 7 vozila koji su došla na područje Sisačko-moslavačke županije. Jučer smo predali u Kutini, danas ćemo još obići i Sisak. Tako da, evo, radimo na tome da se standard hitne medicinske pomoći općenito zdravstva digne na području Sisačko-moslavačke županije.